kako porodice sa troje i više djece žive u Bosni i Hercegovini. U našoj zemlji svakodnevno nedostaje 50 novorođenčadi da bi naša država imala pozitivan prirodni priraštaj. Podržavaju li nadležni pronatalitetne mjere i šta se mora promptno uraditi kako bismo imali pozitivan prirodni priraštaj? Više ćemo o svemu u nastavku sa mojim gostom. Moj gost je Mustafa Vlahovljak, predsjednik udruženja Porodice 3+. Dobro vam jutro i dobrodošlica ujutro za sve, gospodine Vlahovljak. Dobro jutro vama i gledaocima. Vaše udruženje okuplja dakle porodice sa troje ili više djece u Federaciji Bosne i Hercegovine, štiti, tako da kažemo, zastupa interese višečlanih porodica. I prije nego što se konkretno dotaknemo toga šta je do sada urađeno i šta se tek treba, mora uraditi, recite nam, gospodine Vlahovljak, kako danas žive porodice 3+. Kako nam je, tako nam je, što hoće da kaže poznata pjesma. Naime, ovo je moderno vrijeme kada su se mnoge stvari promijenile, kada je životna kolotečina otišla u jednom intenzivnom i dinamičnom smjeru, pa samim tim i roditeljstvo, porodica, a pogotovo porodice koje imaju više djece, evo da karakterišemo specifičnu skupinu, a to je oni sa troje i više djece, našli su se u modernom vremenu. Ja ću reći u našem društvu koje nije pokazalo pa možda ni minimum senzibiliteta, a kamoli onoga dovoljnog da porodica snažno, bez ikakvih problema i radosno ima ostvari željeni broj potomaka. Dakle, novo vrijeme prati novo breme, a to je jedna velika potreba da se porodice sa djecom stave u fokus vlasti, fokus brige, fokus mjera koje bi bile dovoljne da roditelj ostvari željeni broj potomaka. Da, fokus brige. Je li to možda najznačajnije napomenuti iz vlastitog iskustva, znate kako je živjeti, je li sa višečlanom porodicom? Definitivno. Možda je ključna riječ briga. Briga same porodice međusobno, briga zajednice, briga mahale, briga vlasti. Mm-hmm. Misija udruženja između ostalog je i poticanje nataliteta. Vaše udruženje inače uputilo dopis svim kantonalnim vladama u kojem se zahtjeva usvajanje jednakih pronatalitetnih mjera u svim kantonima. Šta ste tačno tražili? Reći ćemo i kantonalnim vladama i sada povodom usvajanja budžeta i lokalnim zajednicama, to jeste općinama i gradskim upravama, kao i instanci federalnoj, kao i najvećoj. Dakle, vidite da naše mjere gledaju doista da budu sveobuhvatne, da budu u vidu seta mjera, dakle grupno i zbirno, a da pozovemo sve nadležne, to jeste sve vlasti, da odgovore na pronatalitetne mjere. Porodice 3+, to rade već aktivno, evo sad skoro nešto više od 2 godine i mi možemo reći prvo, da nam je stanje jako loše u kontekstu demografske slike i to ste rekli tako i uprtačan podatak. I mi imamo podatak da je preko 50 novorođenčadi nedostaje svaki dan da bi imali pozitivni ili barem da bi bili na nuli u Bosni i Hercegovini. Otuda mjere za sve vlasti. Otuda je jedna velika afirmacija, ali kaže mi smo krenuli, jer sada spominjem u 2 godine, već je usvojen značajan broj pronatalitetnih mjera skoro na svim instancama vlasti, gdje se govori da Bosna i Hercegovina na jedan način u pronatalitetnom smislu može bolje. Da, dakle mjere se odnose na beneficirani radni staž svakoj majci za novorođeno dijete, smanjenje radnih sati bez umanjenja plaće i doprinosa, garancija zadržavanja posla i pozicije nakon povratka s trudničkog ili porodiljskog odsustva te osnivanje obiteljskog fonda, je li tako? Tako je, to su mjere za federaciju, dakle najveću entitetsku vlast, je li tako, vladu Federacije Bosne i Hercegovine i resornih ministarstava, gdje se najviše spomenute mjere dotiču ministarstva rada i socijalne politike Federacije Bosne i Hercegovine. Federalni ministar rada i socijalne politike, gospodin Adam Delić,
podržao, je li tako, pronatalitetne? Doista, doista, nakon mjera prema lokalnim vlastima i kantonalnim vlastima, kada se formirala nova, da kažemo, federalna vlast, odmah smo otišli na reakciju, na sastanak, na mjere i pozitivno smo iznenađeni jednom radnom atmosferom, jednom dobrom voljom koja je se iskazala, da je se odmah krenulo da se razmišlja o modalitetima na koji način će se čim prije naći na stolu zakona implementacije mjera koje predlažemo. To je doista opet u odnosu na prošli period korak ispred u samome radnom i pripremnom dijelu, u koji ne sumljamo da će gospodin Adnan Delić kao ministar sa svojim timovima pronaći najbolje i najobimnije mjere da faktički napravimo revolucionarne mjere koje će biti dovoljne da afirmišu sve naše porodice, majke pogotovo, kako bi svi skočili da ovo naše društvo ne nestane. 1000 maraka za sve porodilje u Federaciji Bosne i Hercegovine. Šta mislite, koliko je ovo realna mogućnost i jesu li prava porodilja nešto što primarno treba riješiti? Te mjere su kantonalne. Ponosni smo što smo uz traženje bezuslovnog dječjeg dodatka za porodice 3+ istovremeno inicirali 1000 KM-ova, odnosno iznečavanje porodilja koje rade i ne rade i podizanje njihove podrške novčane, što je vlada kantona Sarajevo rezultirala sa 1000 fenomenalnih, odličnih 1000 konvertibilnih maraka, koje je sada izašlo preko 1100 maraka i proširilo se već na četiri kantona. Mjera kao sama je odlična. Mjera kao sama je pokazatelj da se može potpuno drugačije, snažnije reagirati. Naravno, moramo reći, ne postoji mjera jedna koja bi društvo rekla, koja bi porodica rekla, eto je, mi smo usvojili ovu mjeru, odnosno dali smo tu mjeru, evo sada neka je sretno rađanje djece. Ovako hoću bukvalno otvoreno ovo da kažem. Samo set mjera, jer odustajanje od roditeljstva, od željnog broja potomaka nije došlo u jednom vremenu iz jednog razloga i neće otići osim u setu mjera. Ova mjera, uz mjeru bezuslovnog dječjeg dodatka za porodice s troje više djece, kao i neke druge mjere koje su se usvojile, idu ka tome da se umnože i budu temelj na koji ćemo sigurno graditi nešto novo. A to novo nije novo za zemlje regiona, već je novo za nas koji kasnimo sa pronatalitetnom politikom. Da, 1000 konvertibilnih maraka koja je krenula vlade kantona Sarajevo je doista odlična. Da, kada je riječ o kantonu Sarajevo, zaista evo možemo se pohvaliti tim nekim dobrim mjerama. Nažalost, to nije tako u ostalim kantonima u federaciji. Ali evo kada razgovaramo na nivou federacija, Republika Srpska, koja je tu razlika? Razlika još uvijek drastična. To je BH entitet koji je krenuo aktivno u pronatalitetnu politiku prije 10 godina, uključio 8 resornih ministarstava kroz 24 akta. I ovo je već i stara informacija, prije pola godine, i sad ćemo da dobijemo novu, za razliku od nas. Dakle, krenuli su, pogotovo su krenuli snažno sa programom 3+, u zadnje vrijeme samo 4+, što ne pozdravljamo, vrlo je važno da su uključeni svi i 1 i 2, a shodno obavezama 3 i više. Dakle, poređenju Federacije i Republike Srpske, Federacija zaostaje, ali gledajte još jedan podatak, već 5 godina Federacija Bosne i Hercegovine ima čak i veći pad nataliteta od Republike Srpske, a ulaže manje u pronatalitetnu politiku. Dakle, Federacija bi na neki način trebala učiniti i više kada je riječ o Kada sada vidimo vladu kantona Sarajevo, odnosno i vlade koje se priključuju, ne smijemo zaboraviti Bosko-Podrinjski kanton sa svojim fenomenalnom mjerom i zatim Zapadno-Hercegovačku županiju, kanton koja je se priključila, upravo Tuzlanski kanton najavljuje set pronatalitetnih mjera od kojih je 7 samo za porodice, 3+, vidimo da je to jako snažno, a što se tiče federacije, kažemo da kasnimo, ali ovakvom dinamikom kakva je krenula i sada očekivanjem federacije u kom smjeru ide, vrlo brzo možemo na jedan način stići korak.
dostići određeni nivo, da kažem evo uradili smo minimum, imamo temelj, idemo dalje i ja sam siguran da je to, siguran sam da je to 2024. godina s ovim novim budžetima koji se sada pripremaju. Da, optimizam je tu, ali evo voljela bih da se dotaknemo još nečega. Kada govorimo o porodiljskom odsustvu, mnogi će reći evo da je godinu dana zakonskog plaćenog odsustva itekako mnogo. Za razliku od brojnih drugih, na primjer, evropskih zemalja koji imaju mnogo manji period. Je li tako? Odlično. Ako detektujemo samo tu mjeru, možemo reći da je Bosna i Hercegovina dostigla jedan nivo od godine dana koji je značajno komotan i poslije godine dana i sa trećim djetetom ima komociju i polovine radnog vremena. Sasvim značajna mjera. Ali sada kažemo set mjera. Mnoge zemlje već 20 ili 30 godina provode pronatalitetnu politiku, pa su uključile čak i stotine mjera i onda su dostigli jedan nivo gdje isključuju pojedine mjere. Svatate, a mi imamo tek jednu ili dvije laste, ako Bog da jednog lijepoga proljeća, ali međutim to je jedna ili dvije mjere. Ako mi samo kažemo da je Njemačka u prošloj godini samo za jednu mjeru izdvojila 32 i potrošila 32 milijarde eura, onda ćete vidjeti da jedna mjera je dobra, ali kao poput ove što je spominjete, ali nije dovoljna. Ja samo govorim svi i svoje nadležnosti sa setom mjera možemo odagnati najveću pošast ovoga društva, to je bijela kuga, najveći pad nataliteta u historiji povijesti Bosne i Hercegovine. Društvo smo koje je najmanje, a najviše i najbrže propada. Nama doista nema ništa drugo već obaveza da shodno ovakvom stanju i odgovori društvo, to jest u ovom slučaju odgovori vlast. Da, unatoč jednoj dobroj mjeri, kako vi to kažete, možemo onda reći da smo još uvijek, nažalost, na početku nekih dobrih pronatalitetnih mjera, odnosno seta mjera, kako ste vi to rekli. Ako ne budemo poticali prirodni priraštaj, gospodine Vlahovjak, šta nam se može desiti? Projekcije su jasne. Sve domaće projekcije, međunarodne projekcije, projekcije koje su uključene pogotovo Ujedinjene nacije i druge relevantne institucije su prognozirali na osnovu statistike Bosni i Hercegovini nestanak. Već za 30 godina naše društvo se po broju polovi. U tom kontekstu da više ne bismo imali mogućnost svoga obnavljanja, jer historija zemalja kojima je pao natalitet ili samo počeo da pada, jako je mal broj. Rijedak je slučaj da je se taj narod održao, taj narod više nije mogao da napreduje, najčešće je nestao. Dakle, mi nemamo alternativu. Ili mjere, ili samo još jedno, još jače mjere od mjera koje se zagovaraju i koje se planiraju. To je jedina alternativa trenutno Bosne i Hercegovine. Jedina alternativa, pogotovo ako uzmemo u obzir sve više raseljavanje bosansko-hercegovačkog stanovništva, pogotovo odlazak mladih ljudi iz Bosne i Hercegovine. Evo, gospodine Vlahovjak, nadamo se da će se stvari uskoro promijeniti i da ćemo moći u narednom periodu govoriti o zaista pozitivnom usvajanju pronatalitetnih mjera u našoj zemlji. Hvala vam najljepša na ovom razgovoru. Hvala vam. Hvala još jednom. Mustafa Vlahovljak, predsjednik udruženja porodice 3+, bio gost jutra. Za sve, poštovani gledalci, ostanite s nama, uskoro nove teme.